imao adekvatnu društvenu i svaku drugu tu zlaci i danas vole sport. Pa nije neobično što je i u ovim za domovinu Republiku Bosnu i Hercegovinu vrlo teškim danima. Mnogi pojedinci i kolektivi istinski trude da unaprijede sport, da ožive rad klubova, javnosti i prirede što više kvalitetnih sportskih ugođaja. I biciklizam je jedan od voljenih sportova u Tuzli i okolini. Broj takmičara i sportskih radnika kao i kolektiva, što ih sve više zanima ovaj u Evropi vrlo omiljeni sport, svakim danom je i kod nas sve veći. Kad je riječ o Tuzli, ne treba nas to iznenađivati, jer je Tuzla još prije Drugog svjetskog rata imala svoje bicikliste takmičare, okupljene u sportskom Zmaj. Bili su to Bešlaga Kasumović, Safet Bašić, Salih Selesković, Huso Jajčani i drugi. Omiljena disciplina ovih prvih tuzlanskih zmajčeka bio je spust niz strme i vratolomne mahale Tuzle i okoline, a zatim je slijedilo takmičenje u kvartovima gdje su vožene poznate kriterijumske trke. O vašarskim trkama ne treba posebno ni govoriti, a ugledu pobjednika sve do sljedeće trke zaista se treba samo diviti. Tuzla je neosporno uvijek voljela sportiste, cijenila ih i silno se trudila da im omogući što bolje uvjete za treninge i postizanje što boljih rezultata. Ilustrativan primjer zato je i prva ratna olimpijada održana u Tuzli. I na njoj su nastupili biciklisti, vozeći po ledu i vrlo hladnom vremenu. Prosječne brzine iznenadile su i najveće optimiste. U okolnostima kad je naša otadžbina Republika Bosna i Hercegovina doživjela nezapamćenu agresiju i genocid, biciklisti Bosne i Hercegovine su se među prvima stavili na raspolaganje armiji i MUP-u. S obzirom da je i u ovome sportu, kao i drugdje, bilo oni koji su prešli na agresorsku stranu, veterani tuzlanskog biciklizma su odlučili da formiraju novi biciklistički klub, odnosno ožive ugašeni i zabranjeni raniji klub. Tako je 26. decembra 1993. godine u Sportsko-kulturnom centru Mejdan osnovan biciklistički klub Zmaj od Bosne u Tuzli. Odmah su nam se javili mnogi mladi ljudi različitih nacionalnih, vjerskih i političkih ubjeđenja iz različitih socijalnih sredina i različitoga spola. Sve smo ih prihvatili i odmah formirali stručne timove da radi s njima. Čast našega kluba posebno je došla. Oni pobjedili, oni imali biciklu na kojim bi zavidili mnogi kvalitetni vozači, a ne ovi naši. Tako da smo napravili ovdje rezultat za divnju. Neki kružnu smo izgubili za 13 sekundi, to smo samo izgubili za 13 sekundi. Ti ja dobro znam zbog čega, zbog sprinterice. Nije mogao naš vozač jedan, ustavno to objasnim, da povuče kako treba. On je samo ono, upravno rečeno, gazio, a nije vuk. Tu se mora malo i ući gaz. To je sport. Ispitam, najteži, a najzdraviji za ovu omladinu. Ja ne znam, ne želim sada kukam ovdje da se jadimo koliko. Mi smo napravili rezultat. Ispitajte opet. Za to predsjednike Salagić Mohamed i Filipović Nisa. Za sekretara kluba, odnosno sekretara predsjedništva Šarac Džemaludin. Za novog direktora kluba Dino Kalesić. Za predsjednika kadrovske komisije Trle Safe. Za šefa stručnog štaba Trle Hajuri. Za predsjednika zdravstvene komisije dr. Mohamed Rozić. Za predsjednika komisije za masovljenje Šarac Čehaludi. Za predsjednika informativne komisije Savljagić Mohamed. Za predsjednika nadzorne komisije Filipović Mirsad. I novo što nismo do sada imali u predsjedništvu, predlažemo koordinatora za saradnju sa klubovima u zemlji i inostranstvu. I tu je predložen profesor dr. Ahmed Kasinović. Ja bih vas molio da ako se slažete s ovim prijedlogom, glasate dizanjem ruke za da. Ko je za?
zahvaliti svima onima koji su odlučili da baš ja budem izabran za novo mjesto. I bez obzira na to što konkretno u biciklizmu nisam bio prisutan ranije. No, mislim da za obavljanje ove dužnosti nije potrebna posebna stručnost, više dolazi do izražaja volja za radom, ljubav prema sportu. Velika mi je čast i veoma mi je drago biti na čelu najuspješnijeg kluba u porodici omladinskog sporta društva Zmaj od Bosne, o čemu se danas ovdje zaista sa ponosom govori. Učinit ću sve što bude u mojoj mogućnosti da biciklistički klub Zmaj iz Tuzle i dalje ostane najuspješniji u našoj porodici i nadam se da sutra iz naših redova treba da izaću i sigurno će izaći i standardni reprezentativci Bosne i Hercegovine, državni prvaci i u muškoj i u ženskoj konkurenciji, a mislim da ćemo jednim zajedničkim radom stvoriti uslove da naše talente, naše takmičare suprotstavimo najboljim evropskim pa i svjetskim vozačima. Još jednom hvala na ukazanom povjerenju. I ja se prije svega želim zahvaliti na imenovanju na ovo mjesto. Mislim da je, da bi ostvarili sve ovo što je gospodin Šarić malo prije rekao, najneophodnija stvar pronaći potrebne uslove za rad, odnosno u krajnjem slučaju za opstanak kluba. Jasno mi je da smo svi klubovi u jednoj teškoj financijskoj situaciji, ali mislim evo i gospodin Mohamed je nabrojao brojne sponzore, da ćemo naći ljudi koji vole sport, koji imaju razumijevanja, koji će nam pomoći. To će ujedno biti naš osnovni zadatak, a drugi je popularizacija biciklizma, omasovljenje. Mi imamo u planu jednu školu za mlađi naraštaj, normalno kad se steknu svi ti potrebni uslovi, tu očekujemo veliku pomoć od mojih kolega novinara. Jel? Eto, to bi bilo sve otprilike. Hvala još jednom. Hvala. Nadam se da će biti sradnje i ja sam da razgovaranje. Možda biti nekoga sekunda imamo od vam. Da, da mi je da se radnje. Samo da nešto kaže, nemojte tako nego da bude i natrag. Nemoj da ono što neko je tu zamislio od Rine do dole, ali nemoj nek bude i natrag. Da ima brska, jel? Mislim da će biti, to se igrat će se, ne voli ništa što je. Pozovimo da će se odazvati. Gospodine predsjedniče, gospođa Pavlović, dugogodišnji sudija i sportska. I nama to opet zbog svoja na kruhu. Ne, isto, evo, predsjednika. Ovo je naš.
prosto. Hvala lijepo, dođe. Hvala lijepo, dođe. Hvala lijepo, dođe. Hvala lijepo, dođe. Učeće samo priznaju da ovaj sve drugo ide. Treba sad, treba sad. Treba dobro, ne. To ste odmaru, to tiče. Hvala lijepo, dođe. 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 Sa stručevica ima, ovi je cijeli stručevica, ima procese, ovaj je dobro, možda ima naša. Ona je tamo, što je dobro, hvala da se dobro. Ja molim vas, bože, ženu, žena je još uvijek, on ide, on je već sasno. To je normalno što nisi radio. To je pa iz dana kako je struje došlo, onda je traka, onda je video, onda je... Ne može. Da, mora se porano ugrati, što je svijet. Ja kad sam došao i vidio ovaj naslov, ja uzao bio kako je ostavio.